Ako ti se ikad desi da budeš na Hvaru i čuoš za misteriozni nestanak jedne osobe, vjerovatno će ti biti teško vjerovati u ono što će ti se dogoditi. Na kraju ću ti pokazati kako su istražitelji riješili jedan od najvećih misterija u novijoj povijesti Hvara. Ja sam stručnjak za true crime priče i danas ću ti pričati o slučaju koji će te ostaviti bez daha. Hvar, otok koji je po mnogima najljepši u Hrvatskoj, poznat je po svojim plažama, vinogradima i bogatoj povijesti. Ali, iza ove idilične slike, skriva se mračna tajna. Jednog dana, jedan mladić je nestao bez traga, ostavivši za sobom samo nekoliko tajanstvenih tragova. Istražitelji su bili u velikom problema, jer nisu imali nikakvih konkretnih dokaza, samo neke naznake i teorije. Kako smo detaljno analizirali slučaj, otkrili smo da je mladić koji je nestao bio izuzetno društvena osoba, sa mnogim prijateljima i poznanicima na otoku. On je bio jako aktivan u lokalnoj zajednici, učestvovao je u brojnim projektima i bio je voljen od strane svih koji su ga poznavali. Ali, upravo ova društvenost i otvorenost su ga možda dovele u opasnost. Jedan od ključnih dokaza u ovom slučaju bio je tajanstveni poziv koji je mladić primio nekoliko dana prije svog nestanka. On je primio poziv od nepoznate osobe, koja ga je pozvala na susret u jednom od udaljenih dijelova otoka. Mladić je prihvatio poziv, a to je bila njegova najveća greška. Istražitelji su potom otkrili da je nepoznata osoba bila dio jedne lokalne kriminalne grupe, koja je bila aktivna na otoku već nekoliko godina. Ova grupa je bila poznata po svojim nasilnim metodama i nije imala nikakvih skrupula kada je bio u pitanju novac ili moć. Kako smo nastavili istragu, otkrili smo da je mladićev nestanak bio samo jedan u nizu tajanstvenih slučajeva koji su se dogodili na Hvaru u proteklih nekoliko godina. Svi ovi slučajevi su imali jedan zajednički element. Svaka od žrtava je bila mlada i perspektivna osoba, sa velikim potencijalom i ambicijama. Na kraju smo otkrili da je iza svih ovih slučajeva stajala jedna osoba, koja je imala velik utjecaj na otoku i koja je koristila svoj utjecaj da bi ostala nekažnjena. Ova osoba je bila poznati lokalni poslovni čovjek, koji je imao veze sa kriminalnom grupom i koji je koristio svoj novac i moć da bi ugasio sve dokaze i teorije. Na kraju ću ti pokazati kako su istražitelji uspjeli da uhapse ove počinitelje i riješe slučaj, a ti ćeš također moći da saznaš koji su bili rezultati ovog slučaja i kako je ova misterija bila riješena. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.